Pozdrav, selam dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Fata odlučila da prvi put u životu pravi sir na ovakav način. Dok sam bila na selu, sir sam radila onako kako se u to doba i radio. Znači mlijeko se kuhalo pa se sir stavljao na topao šporet, kasnije se to cijedlo, a sad sam odlučila da pokušam napraviti na ovaj način sir. Negdje sam gledala, mlijeko je procijeđeno, znači izlijet ću 2 litra mlijeka, može i 1 litar mlijeka, ali ja sam se odlučila na 2 litra da vidim baš da li će uspjeti i koju količinu sira ću dobiti. Dok mlijeko bude trebalo da proključa, ja ću 1 šolju jogurta, dečne masti 2,8, da nalijem tu i da stavim 3 jaja. To ću sve umutiti, a prije toga ću mlijeko malo posoliti. Kada mlijeko bude trebalo da proključam, onda ću da izlijem mješavinu jaja i jogurta i sve to miješati dok se sir ne odvoji. Poslije ću taj sir da procijedim kroz ovaj džepđir, a na kraju ću da procijedim kroz ovo, tu ću ga i ostaviti, malo pritisnuti. Trebalo bi mi gaza za to, ali obzirom da trenutno gaze nemam, ja ću tako da istresim u ovaj džepđir. Pa ću tu prekriti odozgo poklopce. Snaći se na neki način. Dok budem čekala da mlijeko krene, ja ću umutiti ova jaja i jogurt. A prije toga ću mlijeko da posolim. Jednu ovu kaščicu srednje veličine, nije ni najmanja, nije ni za jelo. Ostanite sa mnom do kraja videa da biste vidjeli na kraju kakav će sir biti, da li je uspio. Vjerujte, znači prvi put ga radim i mene jako interesuje da vidim kako će to da ispadne. Sad ću polako da izlijem uz neprestano miješanje. Inače noć je, mrak je, pa se možda vidi sjen tamo na ovim pločicama, ali eto, nećete mi zamjeriti, vjerovatno, možda i hoćete, a šta je tu je. Sad ovo sve treba miješati dok se sir ne počne odvajati. Kada se odvoji sir i ostane ona žetica, mi smo je zvali žetica, koju mnogi piju, neko je koristi za raznorazna čišćenja. Jako dobro očisti, recimo, kuhalo kad se ulije pa odstoji. Tako da, ko bude radio, moći će iskoristiti i ovaj ostatak od sira. Evo, sir je počeo da se odvaja. Znači, moj šporet ima 9 podioka. Kad je proključalo mlijeko, ja sam smanjila na 6, to je broj 6. I sad ću ovako još malo da ovo se kuha. Dok se ne odvoji fino sir, sad ću vam pokazati. Evo vidite, znači sir se već odvaja, ali mu treba još minuta, 2.
kada ovo bude gotovo. To sam vam već rekla. To ću da procijedim. Malo pritisnuti, ostaviti da stoji do ujutru. Ujutru ćemo vidjeti rezultat šta je tu Fata uradila. Obzirom da prvi put radi, iskreno se nadam da će biti uspješno. Mislim da je ovo već spremno. Sad ću kroz ovaj džedžir da iscijedim. Dole sam postavila jednu plastičnu zdjelu kako bi se odvojila sirutka o kojoj sam vam pričala. Evo vidite dole u ovoj zdjeli ispod. To se može piti i rekla sam može se kuhalo s tim čistiti. Zavisi ko šta želi. Ovako ću ostaviti sad prvo da se odcijedi pa ću onda prebaciti u ovaj džedžir i vidjet ćemo kako će biti sutra. Ostanite do kraja da vam pokažem sir. Dragi moji, to je taj moj sir. Sad ćemo da vidimo kakav je. Ovako ne izgleda loše. Lijep je, da vidim. Mogu ti reći da je super sir. Od sad pa nadalje i buduće Fata će da pravi sir. Jest da količinski ne izađe puno, ali eto ovako kad treba nešto na brzinu, znači pokazala sam vam proces rada. 2 litra mlijeka, čaša jogurta, 3 jaja, miješati, odcijediti. Evo ga. Stvarno fino izgleda. Od mene za vas jedan lijep pozdrav, do nekog narednog gledanja. Živi, zdravi bili, ma gdje bili, a ja ću da uživam u ovom siru. Šemso, i ti možeš da probaš. Ćeš probati? Hoću.